U toploj srpanjskoj večeri atrij Franjevačkog muzeja i galerije Gorica Livno bilo je mjesto na kojemu se govorilo o 13 godina postojanja kulturno-umjetničkog društva Rudine, no 3 godine korone učinile su svoje, pa su i proslava 10. obljetnice i predstavljanje monografije zakasnili isto toliko. Ja sam imao tu sreću i čast da budem nekako u tim korijenima kuda Rudine, župe vidoši, i da pomognem mojim dragim prijateljima, čuvaricama i čuvarima tradicije i tradicijske kulture. Pomagali smo se sve ove godine i posebno sam ponosan da lijepi dio monografije je pripao i meni. Mi smo se upoznali negdje 2009. godine, 10. godine na prvom festivalu u Benkovcu, pivačka skupina, gdje sam im dodijelio nagradu za izvornost i za kvalitetu njegov nastup. Od onda smo biti nekako zajedno i evo, monografija koju su upravo izdali je dokaz da to sa skupa, kako su to i dokumentirali, pokazuje su tu vrijednost i bogatstvo koje mogu ostaviti sebi stvarno za to sjećanje za buduće generacije. A publikacija je svojim izgledom, fotografijama i pratećim povremeno vrlo duhovitim tekstom koji su članovi društva baštinili zajedno s izvornošću tradicije, ostavila bez riječi i samog predstavljača. Kad vas nešto ostavi na prvu bez riječi, ima definitivno dubinu i težinu, a kad za toga stoji u najmanjem u desetogodišnji rad, onda ipak je to hvale vrijedno djelo. Zabilježeno preko 160 nastupa, preko 750 fotografija sa svih naših nastupa, ali evo, možda najvažnije je da smo uspjeli našu tradiciju, naše običaje produžiti i očuvati kako u Livnu, tako i u našoj županiji. Ja se nadam da ćemo doživjeti još jednu obljetnicu, da to bude i 20. Kroz kulturno-umjetničko društvo Rudine do danas je prošlo oko 350 članova svih dobnih uzrasta i svi su našli svoje mjesto u monografiji, a cijelu svečanost svojim pjesmama su dodatno upotpunili ženska i muška pjevačka skupina koji s ponosom nose specifične narodne nošnje livanjskog kraja.